Za medije Mosta. Prvo se želim zahvaliti predsjedniku stranke Boži Petrovu što je iz Metkovića vozio za Rijeku i došao da bude danas ovdje s nama. Onda se želim zahvaliti Nikoli Grmoji, našem kandidatu za premijera Republike Hrvatske. Evo, na sve strane, po cijeloj Hrvatskoj, i ne samo ovo, u ovoj kampanji, nego od prvog dana mandata i po tome smo mi Mostovci poznati. Po našem radu i predanosti, i s nama je Petra Mandić, članica predsjedništva Mosta, treća na listi ovdje za Hrvatski sabor, Riječanka naša i predsjednica kluba gradskih vijećnika ovdje u Rijeci. Odmah na početku želim reći da smo potpuno sigurni da će Most ovdje biti baš veliko iznenađenje bez ikakve patetike izbora. Predano smo radili 4 godine. Među najaktivnijim saborskim zastupnicima nisam samo ja, nego evo i moja kolegica Marija Selak i Miro Bulj. Mislim da smo nas troje među 11 najaktivnijih saborskih zastupnika. Jasno je da jedino od centra na desno je Most politička opcija koja ima kršćanske svjetonazore, koja je jasno postavljena za obitelj, za zaštitu naših granica, za slobodu, imamo snažne demografske politike i glas za Most je glas za sigurnu političku opciju onih zastupnika koji će braniti interese Riječana, Riječanki, Riječana, Istrijana i svih onih kojima je Hrvatska u srcu. Držati našu listu u ovoj izbornoj jedinici koju predvode, dakle, naš Marin Miletić, naš Ivan Vidović i naša Petra Mandić. I uistinu, dakle, što god govorile ove ankete, vi znate da nam uvijek daju dvostruko manje, i to 3 dana prije izbora. Dakle, imaju toliko obraza, dakle, 3 dana prije izbora prognozirati rezultate koji će biti, dakle, hrvatski građani će te rezultate zapravo opovrgnuti i pokazati da će Most biti ne samo ovdje, u ovoj izbornoj jedinici, nego na teritoriju cijele Republike Hrvatske najveće iznenađenje. Služe nekim centrima moći koji se financiraju izvana ili se financiraju od tajkuna. Mi smo se tim tajkunima suprotstavljali. Ne samo mene, nego i naše kolege iz Mosta razvlače po sudovima tajkuni poput Vujnovca, Pripuza i ostalih.